kraljica klavijatura postaje spisateljica. Pokušavam konkurirati Danieli Steel. Belinda Bedeković, sasvim posebna glazbenica i ljubimica slavnog Borata, kreće u pisanje ljubavnih romana. Ne propustite Najbrže prste na svijetu. Botok sada, barem za sada, ne dolazi u obzir kada je u pitanju takozvana božica klavijatura Belinda Bedeković. Najbrži prst na svijetu, kako je najčešće nazivaju, uskoro bi mogla postati uspješna spisateljica ljubavnih romana, a sve je to neponovljiva Belinda otkrila našoj Petri Ravlić. Brzinom kojom je previrala pod crnim i bijelim tipkama postala je legenda. Svirati je počela s 3 godine, a s 30-ak se vinula sve do Hollywooda i to preko imena i brka slavnog Borata. Skupila je priznanja, nagrada i fotografija, a svi koji su mislili da je svoj sintesajzer zauvijek isključila iz struje, mogu odahnuti. Fanovi mi pišu, zovu me, šalju mi čokoladice, bombone. Evo zadnjih sad 1-2 godine, sam radila na novim kompozicijama. Snimila sam 4 nova spota. Kreativni odmor nakon ponovnog uzleta i to još jednom preko bare. Ja sam sada u pregovorima sa nekim američkim i engleskim glazbenim i filmskim producentima. Ako film i glazba ne upale, Belinda ima skrivenog asa u rukavu. Ne mogu niti jedan dan da nisam kreativna. Ne samo u glazbi, nego u slobodno vrijeme pišem ljubavne romane. Pokušavam konkurirati Danieli Steel. Upravo je kraljica Ljubića najnovija obožavateljica kraljice klavijatura. Ja sam bila stvarno vrlo, naravno, ugodno iznenađena i rekla je da joj se jako sviđaju moje kompozicije, da je oduševljena mojom glazbom, općenito kako to sve izgleda, kako je napravljeno, i rekla je da sam ju dotakla. Kombinacija srcedrapateljnih romana kao predložaka za scenarij nove sapunice s uvodnom špicom u izvedbi apsolutne vladarice klavijatura bio bi totalni hit.